skloniti našem premijeru Milanoviću dres hrvatske reprezentacije, dok smatramo da on kao premijer treba nositi nacionalni dres, dok džogira Maksimirskom šumom, jer Hrvatska je bolja reprezentacija na FIFA-noj ljestvici od Engleske, a ovdje je na ovom dresu jedan broj nezaposlenih ljudi u Hrvatskoj koji svakim danom raste, pa da ga podsjeća dok džogira, ovo je jedan mali poklon. Već su vaše neke kolege potpisali, evo kao što vidite, pa povodom toga da naš premijer nosi hrvatski dres dok trči, dok trenira, dok džogira, ipak smo mi bolja reprezentacija.